Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Vrijeme je za Dnevnik Osječke televizije. Pogledajte što smo vam pripremili za danas. Započela obnova zgrade željezničkog kolodvora u Osijeku vrijedna 30 milijuna kuna. U nastavku donosimo detalje tog zahtjevnog projekta. Vinkovački srednjoškolci radom u plasteniku stječu znanje za školske ocjene, no pripremaju se i za cijeli proizvodni proces. Dugogodišnje praksi ocjenjivanja kvaliteta kulena rakije i meda pridružen još jedan proizvod, zanatsko ili kraft pivo. Obnova željezničkog kolodvora u Osijeku vratit će objektu prvotni sjaj. No što se podrazumijeva pod pojmom prvotni sjaj i što su utvrdili konzervatori te statičari pregledom toga objekta, saznali smo od angažiranih na projektu vrijednom 30 milijuna kuna. Što stariji objekt, to osjetljivija obnova. Osječki kolodvor sa svojih skoro 150 godina time ulazi u kategoriju zahtjevnih objekata, na kojima su konzervatori prije uvođenja u posao obavili temeljito istraživanje vanjske ovojnice. Naše samo izvođenje radova je pod stručnim nadzorom konzervatorskog odjela u Osijeku, tako da je bez njih i njihove nadležnosti, odnosno njihovog nadzora, ovdje nema radova na vanjskoj obojnici zgrade, konkretno na skidanju žbuke i vraćanju zgrade u prvobitno stanje. Konzervatori su prilikom pregleda najveću pozornost posvetili stanju ispod žbuke. Kao što se vidi na objektu, na nekoliko ovih probnih polja u istražnim radovima su se žbuka skinula da bi se ustanovilo u kojem stanju je trenutna opeka i da bi se donijela odluka u kojem smjeru se treba izvršiti sama sanacija, odnosno vraćanje to prvobitno stanje. Nakon što su izdane preporuke, krenula je obnova. Opeka se nakon skidanja žbuke, ona se pjeskari, impregnira se da bi dobila svoju dugotrajnost narednih godina koliko je projektirani vijek same zgrade. Može se ustanoviti da je cigla, odnosno opeka, u dobrome stanju, da će se moći vratiti uz nekakve sitne korekcije i popravke zbog oštećenja koja su nastala tokom vremena, ali to su stvarno sitne, ajmo reći, nekakve točkaste sanacije koje će morati uslijediti na samome objektu. Cijela zgrada se dakle rekonstruira, osim nosive konstrukcije. Fasada se vraća u izvorno stanje, što znači da će opeke biti vidljive. Iako prilike za sad djeluju pod kontrolom, izvođači računaju da će mjestimice na ovojnici nailaziti na probleme. U tom slučaju bit će potrebne dodatne intervencije. Ukoliko se na određenim dijelovima ustanovi da opeka ne odgovara svojom kvalitetom, znači moramo pronaći materijal koji odgovara ugrađenom materijalu i svojom strukturom i bojom, tako da se nadam da će toga biti da će biti malo na ovome objektu i da će se to moći vrlo jednostavno riješiti. No to je tek dio koji se odnosi na vanjski dio fasade. Objekt će iznutra također biti obnavljan. Zgrada se nalazi na međuetažnim drvenim konstrukcijama. One se sada kao takve isto obnavljaju, dolazi korištenjem novih suvremenih materijala. Zgrada se i energetski podiže za jednu razinu korištenjem novih materijala i izolacijama. Po završetku obnove, prema projektnom rješenju, kolodvor će dobiti novu, ali drvenu stolariju, krovište će bojom podsjećati na izvorni oblik, zamijenit će se pokrov na peronskoj nadstrešnici, dok za unutrašnjost nema posebnih konzervatorskih zahtjeva, te će ona ostati čekaonska i uredska. Odlazimo do Vinkovaca i to u poljoprivredno-šumarsku školu gdje posljednjih 7 godina građanima nude presadnice koje su uzgojili sami učenici i to u okviru školske prakse. Učenici radom u plasteniku stječu znanje za školske ocjene, no pripremaju se i za cijeli proizvodni proces. Inače, ova je škola od 2018. godine i regionalni centar kompetentnosti za poljoprivredu i to kao jedan od tri takva centra na području cijele Hrvatske. Cvjetno-povrtna zelena oaza, najbolji je opis plastenika poljoprivredno-šumarske škole Vinkovci. Sve što ovdje vidite rezultat je marljivog rada učenika i njihovih profesora koji su ih pratili tijekom praktične nastave. Možemo se pohvaliti, u zadnjih 7 ili 8 godina krenuli smo s prodajom presadnica povrća, cvijeća na kućnom pragu prodaja. Znači, ponudili smo građanstvu naše proizvode, to jest proizvode naših učenika koji su kroz svoje vježbe i svoju praktičnu nastavu zajedno sa svojim suradnicima u nastavi, zatim nastavnicima struke odrađivali dio po dio da bi dobili ovaj finalni proizvod. Kod nas možete, inače proizvedeno je znači i povrće i cvijeće presadnice. Od cvijeća imamo znači od svega ovog proljetnog, znači balkonskog što kažu, znači od verbena, pelargonija, stojećih, visećih, od muškatlova, od znači bakopa, novih nekih koje nismo imali.
Ove presadnice novi dom će pronaći u brojnim vrtovima, cvjetnjacima i na balkonima diljem istoka Hrvatske. Hobi vrtlari dolaze, zatim dolaze OPG-ovci, vlasnici OPG-a, zatim sklapamo ugovore za veću proizvodnju, tako da evo na jedan način smo se otvorili prema lokalnom tržištu našeg grada, županije, a i šire, mogu vam reći. Na ovoj strani možete pogledat, nekih je recimo otprilike oko 50.000, a i ovdje isto tako, tako da evo uglavnom nešto se već prodalo, nešto ide, nešto proizvedemo za svoje vlastite potrebe, a nešto za prodaju, tako da nešto radimo i uslužno, tako da evo uglavnom ima stvarno dosta. Učenici radom u plasteniku stječu znanje za školske ocjene, no pripremaju se i za cijeli proizvodni proces. I ovdje sada radi jedna skupina učenika koji zaista kreću od onog najosnovnijeg dijela, to je priprema presadnica za sjetvu, zatim sjetva presadnica, zatim pikiranje, zatim njega u presadnica do izračuna, kalkulacije, tržišta, marketinga i same prodaje, što im je sastavnici njihovog nastavnog plana i programa. Danas imamo sjetvu tikvica koje, znači, radimo da bi dobili presadnice. Uh-huh. I evo, znači, dobijemo ovako kašetu koju napunimo zemljom, dobijemo određeno sjeme i onda jedno sjeme u svaku rupu od kašete, napunimo kašetu i onda smo završili. Mora se pravilno poslagati u sredinu svakako da bi ravnomjerno korijen rastao. Uh-huh. I to je dosta važno zbog navodnjavanja, jer ako ode previše ukrivo, može onda da bude manja rasada ili da jednostavno osuši se. Kroz rad u plasteniku učenici stječu i sve potrebne vještine za svoj budući posao. I već na tržnici imamo naših učenika bivših koji su sada vlasnici OPG-a, koji proizvode cvijeće presadnice, jako su uspješni. Evo, mi smo posebno kao škola, kao ustanova, kao regionalni centar kompetentnosti za poljoprivredu ponosni na ovaj dio iz dijela uzgoja u zaštićenom prostoru, cvijeća i povrća. Naši kupci se boje da će ostati bez njih, tako da kupe, još malo drže to kod kuće, malo zaljevaju, tako da evo, ali evo nadamo se da će biti sad sljedećih tjedana malo toplije i onda se već može. Poljoprivredno-šumarska škola Vinkovci od 2018. je i regionalni centar kompetentnosti za poljoprivredu, i to kao jedan od tri takva centra na području cijele Hrvatske. Predstavljamo cijelu regiju gdje razvijamo poljoprivredu, suvremene načine, suvremene tehnologije, gdje želimo pokazati puno više od onoga kako smo do sada proizvodili. Kroz sami projekt nastojat ćemo još više, još bolje, još kvalitetnije i količinski više proizvoditi, a samim tim na prvom mjestu nam je savladavanje novih tehnologija. Uspostavom regionalnog centra kompetentnosti za poljoprivredu proširit će se i modernizirati programi stručnog usavršavanja i strukovnog obrazovanja u podsektoru poljoprivrede, te razviti kompetencije i vještine koje su posljednjih 5 godina na HZZ-u deficitarna zanimanja. Hrvatska je dalje bilježi lagani pad broja novooboljelih. Od 7322 testirana uzorka 826 je pozitivno, dok su prošle subote registrirana 1342 nova slučaja od 10705 testiranih. Slično i u Osječko-baranjskoj županiji, prošle subote od 415 uzoraka 100 pozitivnih, ove 37 od 272. U posljednja 24 sata od 7322 uzorka zabilježeno je 826 novih slučajeva zaraze u Hrvatskoj, te broj aktivnih ukupno 6886. Od toga broja 1684 osobe su na bolničkom liječenju, 185 na respiratoru. Preminule su 23 osobe. Oporavila se 1131 osoba, a do sad je 1.009.609 osoba cijepljeno s najmanje jednom dozom, dok je njih 300.847 primilo obje doze. U Kliničkom bolničkom centru Osijek i Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije u posljednja 24 sata obrađena su 272 uzorka, od kojih je 37 pozitivno na koronavirus. Na bolničkom liječenju nalazi se 119 osoba. 90 ih je u Kliničkom bolničkom centru Osijek, od kojih je 28 na respiratoru, te 29 u Općoj županijskoj bolnici Našice.
Preminule su dvije osobe pozitivne na koronavirus u dobi od 75 i 79 godina. Policijski službenici su u 14 provjera osoba u samoizolaciji utvrdili dva kršenja. Jedno u Osijeku nakon dojave građana, a drugo na graničnom prijelazu Erdut gdje je utvrđeno da je jedna strana državljanka prekršila rok za tranzit od 12 sati. U oba slučaja uručeni su prekršajni nalozi. U Vukovarsko-srijemskoj županiji 21 je novo pozitivna osoba od 267 testiranih. Trenutno je u toj županiji 54 hospitaliziranih, a jedna je osoba preminula. Pod motom za zaštitu svakog ljudskog života bez diskriminacije održava se ovogodišnji Hod za život i to u ukupno 8 hrvatskih gradova. Osječki Hod za život održan je ovoga prije podneva, a okupljeni su se noseći transparente i poruke iz Parka Kralja Držislava uputili u šetnju gradom do Trga Ante Starčevića. Poruke kakve su se ovoga prije podneva mogle vidjeti na osječkim ulicama u još jednom Hodu za život, ovoga puta održanom pod motom za zaštitu svakog ljudskog života bez diskriminacije. Ovim miroljubivim i radosnim hodom kojim se okupljamo u gradu Osijeku želimo zapravo osvijestiti i građane da trebamo štititi svaki život od njegovog početka pa do prirodne smrti. Znamo da život, da je znanstvena činjenica da život počinje začećem. Mi se zalažemo za zakonsku, društvenu i svaki drugi oblik zaštite ljudskog života. Prema istraživanju, 75% onih koji su se odlučili za pobačaj to čine zbog pritiska obitelji, zbog pritiska okoline i zbog ekonomskih razloga. To zapravo je jedna poražavajuća slika ovog društva. I zato smo tu. Hod za život ove se godine održava u 8 hrvatskih gradova u različitim terminima, a Osijeku, Zagrebu, Splitu, Rijeci, Zadru i Sisku po prvi se put pridružuju Slavonski Brod i Imotski. Podržavam život od začeća do prirodne smrti, zato sam došla dati podršku. Ja sam ovdje zato što mislim da nam je demografska slika u Hrvatskoj toliko katastrofična da trebamo poraditi na tome da sačuvamo svaki život. Zbog toga sam ovdje. Šetnja gradom započela je ovdje u Parku Kralja Držislava, a povrka se preko Europske avenije i Kapucinske ulice zaputila prema Trgu Ante Starčevića gdje je održan prigodni program. Dugogodišnjoj praksi ocjenjivanja kvalitete kulena, rakije i meda, Županijska komora Osijek ove godine po prvi put pridružila još jedan proizvod, zanatsko ili kraft pivo, kakvo nastaje u 90-ak malih pivovara diljem Hrvatske. Na ocjenjivanje je pristiglo 50 uzoraka iz 19 različitih pivovara, a ovoga prije podneva uručena su priznanja nekima od najboljih majstora pivara. Neka od najboljih hrvatskih zanatskih piva na jednome mjestu, a povod jedinstven. Županijska komora Osijek po prvi je put organizirala ocjenjivanje kvalitete hrvatskih kraftova. 50 uzoraka iz 19 pivovara iz cijele Hrvatske. Ovo je nacionalno ocjenjivanje jer ne možemo se ograničiti lokalno ili regionalno. Zadovoljni smo na neki način tim brojem, relativno je dobar odziv bio s obzirom na epidemiološku situaciju, jer moramo to imati na umu da mnoge pivovare zbog lošeg vremenskih prilika jednostavno nisu i kuhale pivo. Od 50 uzoraka koji su stigli na analizu, zlatnu medalju zaslužilo je njih 6. A iako biste na prvu možda pomislili kako je presudio subjektivni dojam stručnog žirija, ocjenjivanje kraftova zapravo je vrlo egzaktna stvar. Miris se gleda, dakle, ima li tih nekakvih aroma koje odskaču i koje su to, jesu li to one koje su u skladu sa pivom ili one koje su greške. Zatim smo kušali pivo, također se gleda ima li onih nekakvih okusa koji odskaču ili koji su u skladu sa stilom. Nakon toga i boja, naravno je bitna stabilnost pjene, gorčina koja ne smije zaostajati u grlu jer se ona tumači kao trpkost. A najveću ocjenu na ovom testiranju kraftova koji su bili pod šiframa zaslužili su majstori pivari iz grada domaćina Osijeka s ukupno 2 zlata. Za pelel i za mangolicu, znači pelel je ono stil sam po sebi pelel, a mangolica je crni lager. Prvo sam kod kuće radio nekoliko godina i onda sam se preselio u Zagreb i radio sam u Zmajskoj pivovari. Onda sam tamo naučio većinu toga, skoro sve na velikim sistemima i u biti kad sam se vratio onda mi je vrlo lagano bilo preći na jedan manji sistem i sve to napraviti kako treba. Jedno od zlata otišlo je u Čakovec međimurskim lepim dečkima. Proizvodimo mjesečno do 50.000 litara piva u 16 stilova, imamo i destileriju vlastitu.
te uskoro otvaramo vlastiti pub u sklopu pivovare. Dokaz je to kako zanatsko pivarstvo i u Hrvatskoj uzima sve više maha i ima sve brojniju publiku. Ciljevi su naši da promoviramo te proizvođače, da promoviramo njihove proizvode, jer proizvođači male nezavisne pivovare sa svojim kraft pivima su doista obogatile i tržište i da tako kažem scenu. A ta kraft scena u Osijeku datira u 2016. kada je pokrenut Kraft Beer Festival u Sunčanoj ulici. Jednom kada ponovno dođu epidemiološki ljepša vremena, ocjenjivanje kraftova postat će dio festivala koji je početkom svibnja iz godine u godinu privlačio sve više zaljubljenika u zanatsko pivo. Ne sumnjamo kako će tako biti i u budućnosti. Gradski savez za sportsku rekreaciju Sport za sve Osijek organizirao je niz aktivnosti na otvorenom pod nazivom Zdravko ruši zidove. Uz dobru glazbu sve zainteresirane za razgibavanje i sport dočekali su iskusni treneri, a čitav je događaj organiziran u povodu Međunarodnog dana obitelji. Organizatori su se stoga pobrinuli da rekreacije bude za svaku životnu dob i svakog člana obitelji. Sve je krenulo od baka i djedova koji su se, bez obzira jesu bili u formi ili ne, dobro razgibali 15 minuta. No najveći dio programa bio je usmjeren na djecu koja su, ako to do sada nisu, imala prilike zavoljeti sport. Program Čončike u akciji donio je poligonske zadatke na dječjem igralištu pod budnim okom cijeloga tima, dok je za malo odraslije juniore održana radionica timskog rada i suradničkih igara Tim Čončika. Posebna poslastica i za velike i male bila je i prilika da se okušaju na slackline u hodanju po gurtni, a predstavljena je i vještina baratanja kendamom. Nastavlja se razdoblje promjenjivog i nestabilnog vremena. Mjestimice će biti kiša, lokalno i pljuskova s grmljavinom. U zapadnim i sjeverozapadnim predjelima oborine će biti češće nego u ostatku zemlje. U Gorskoj Hrvatskoj bit će umjerenog jugozapadnjaka, a u ostatku kopnenih predjela slabog vjetra sjevernih smjerova. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima kretoće se od 7 do 12, dok će najviše dnevne većinom biti između 17 i 22 Celzijeva stupnja. Uz vremensku prognozu došli smo do kraja i ovoga dnevnika. Budite naravno i sutra s nama u našem nedjeljnom izdanju. Do tada lijepi pozdrav. Doviđenja.